Gospodine Andžiću, hvala vam prije svega što ste izdvojili svoje vrijeme za naš portal i što ćete razgovarati s nama o prije svega sigurnosnoj situaciji, o radu policije nekad i sad. Povod ovog razgovora zapravo je evo ovo posljednje što se dešava. Siguran sam da ste upućeni, dakle, dvije mlade sudnice su izgubile život. U isto vrijeme muškarac ubijen u Hrastu palicama od strane mladića. Je li su ovo smjelo dešavati prije? Vama prije svega da se zapozivam sve vas gledatelje televizije, vaših portala. A ja vam se zahvalim na vama pozivu što ste našli za shodno da baš mene zovete, ne znam iz kojih razloga, ali u vrijeme kad sam ja obnašao dužnost policijskog djelatnika, bilo od najniže razine pa do najviše, nije se smjelo, ni u snu nije moglo postojati. A prevashodno nije moglo postojati što je u to vrijeme bio ustrojen sustav kompletne države. Mi sad nemamo ni države, niti imamo sustav sigurnosti. Kakav je sadašnji sistem? Zašto se sve ovo dešava? Ja mislim da smo mi negdje sada u dobu 914. godine, kad su bili kalifati vjerskih nacija, ali u to vrijeme bili su počasni ti rukovoditelji, tih lidera, vjerskih poglavara, su bili časni ljudi, mogao se svakog uzeti za svec, međutim to više nije tako. Nažalost, nije samo u narodu, nego i u religiji već došlo do toga, tako da po mojoj nekoj osobnoj prosudbi, mi nemamo ni izobrazbu koju smo imali nekada. U moje vrijeme, kad sam ja išao u strukovnu izobrazbu, pa se bila nadogradnja, znači usavršavanje u strukovnu, međutim toga više nema. Ja kad sam završio srednju policijsku akademiju, ja sam imao 6 mjeseci pripravničkog staža, gdje sam morao proći sve stupnjeve, od osobnih iskaznica, registracije motornih vozila, pa do vođenja evidencija razno razne koje policijske snage moraju da voze, međutim toga više nema. Je li sada policija izgubila pravi onaj smisao? Šta se zapravo dešava u policiji? Evo nekako svi krivi policiju. Krivite li vi policiju za ovo što se dešava? Ja ne krivim policiju, ja krivim politički sustav koji je nametnut ovdje. U moje vrijeme se tražili sposobni ljudi, a ne nesposobni. Sad se traže podobni, a ne sposobni. Imamo mi primjer najjednostavniji i najnoviji, najsvježiji u skorašnjoj prošlosti. Ravnatelj Federalne uprave policije, koji je nezakonito na toj vlasti. On se bori samo da ne radi svoj posao. I postavljam to da ne radi svoj posao. Mislite na Lukača? Na Lukača, Dragana, izravno ja to javno kažem. Jer on je nezakonito postavljen. Zakon koji je istekao, on je postavljen. I danas dan taj obnaša nezavisni odbor koji je njega postavio i on je još uvijek nezakonito na vlasti. O čemu mi je pričamo? Koju mi sigurnosti spominjemo? Kako? Pa zato što nisu još formirali neovisno povjerenstvo za imenovanje novog ravnatelja. Još on uvijek po nekoj sudbenoj odluci tu mimo svih zakona. Evo ja smo do nove godine u mirovini i nas ima jedna desetina koja je otišla u mirovinu i još nismo napravili ispraćanje. Zašto? Zbog toga što je taj čovjek od nas svi u stariji i u službi, a i po starosnoj dobi. Možda bi dida svima. On je čovjek sa četvjesnicom u džepu koja mu viri. Šta njega interesira? Gdje imaš te dobro pojest, popit i to je njega što interesuje. Njega ne interesuje sigurnost, ne interesuje sigurnost građana. Mi nemamo rada u zajednici. Sad on neku novu uvode, novu radu u zajednici. Ja u vrijeme kad sam bio kao komandir odjelenja, odnosno mjesne podružnice, ja sam bio tako imao suradnju, mi smo živjeli jedan obiteljski ritual, odnosno harmoniju, gdje sam ja ni iz kuće nisam stigao ako je neko nekoga pokrao, ako je neko nekoga razvalio, neku prodavnicu, izvršio bilo koje kazneno djelo, ja sam, nisam došao doma, svi su me zvali, telefon upalio, zvonio, ima tu je, taj je, otišao je tu i tu. Zašto danas građani ne vjeruju policiji? Zašto im zato, ne žele dati informacije? Zato što nemaju povjerenja. Sada policajcu, ja prinesem, primjer, eto vi podnesete mi, prijavite kazneno djelo, počinio je taj i taj. Ja izravno tom kažem, rekao mi taj i taj. Nemam uopće skrivenih svojih suradnika koji neće lagati, nego mi samo gledamo lažne prijave. I sve radimo po anonimnoj prijavi, što nije dobro. Znači, čim se uveći straga nešto reći, nije dobro. Ako je mene strah nešto reći, onda ne trebamo mi raditi svoj posao. I ako je mene strah, ja moram fantomku staviti na glavu da bi odradio lišenje slobode neke kriminogene osobe i mi tim osobama dajemo reputaciju. I samom tom fantomkom na glavi, ja sam jednim dijelom u dijelu kriminogene osobe, odnosno pljačkaša i počinitelja kaznenog djela. Zašto se policajci toliko plaše? Zašto evo građani ne žele dati te informacije s vašim kolegama koji su također radili u periodu kada Pa ja sam par puta
da budem iskren. Kažu da su građani prije uvijek davali informacije, jesu, prave informacije. Ja sad vam kažem, ja nisam morao biti na terenu. Mene dovoljno dođem, prođem kroz teren, popijem sad par prijatelja kavu. I ja sam znao šta se, tko je dočekovao, tko je šta jeo, tko je šta uradio, koga je ko prevario, šta ostalo. Sad toga više nema. Je li tada sada bilo se rad u zajednici u ovom novom sustavu, kako ga napravila nova na vlast, je sveo na to da ja od političara ili većih lidera, funkcionera, djecu vodim u vrtić, iz vrtića u pučku izobrazbu ili strukovnu, sad nije bitno koja razina izobrazbe, ali to je sad u nas sve u radu zajednici. Više nema da ti me daš neke podatke ili da ja tebe zaštitim kao čovjek čovjeka. Mi smo ukinuli jednu temeljnu bitnicu policijske znanosti, a to je poznana djelatnost. Ja u auto ne mogu vidjeti šta se dešava tamo, je li neko nekog bije, ne bije ili nešto slično do mene. U tome je problem. Je li to veliki problem? Vaše kolege upravo kažu da je veliki problem što je sadašnjoj policiji obezbjeđeno mnogo, mnogo automobila i zato ih nema na terenu i zato se dešava ovo. Pa, zato što je upravo taj, sad sam rekao, više se služba se pretvorila ophodnu djelatnost. Projuri me, prozoveš me ti, odeš ovdje, odemo ondje. Ne možemo ja s autom kad vodim, ja moram voditi, ne udarim netkoga. Ne da gledam lijevo i desno šta se dešava. I moj kolega koji je sa mnom u ophodnoj djelatnosti, on kad prođe sa mnom, ne može ni on brzo to prođe. Nije to šetajući hod da ti možeš vidjeti. Da su ophodne djelatnosti pješadijske u redu. Ja mogu i pogledati lijevo, ne vozim znači auto. Gledam šta se dešava, tko, kada, gdje, šta, kako, zašto i s čim. Međutim, mi smo sada smanjili sigurnost i u prevoznim javnim sredstvima. Lijepljajući koje kakve reklame po staklima, ti znači u trolejbusu ili autobusu ili u tramvaju možeš ubiti čovjeka hladno i normalno izađe, niko ne vidi. Zašto? Zato što smo stavili naljepnice koje su neprovidne i ti ne možeš znaći šta se dešava. I sada neće niko nikom da pruži pomoć. Prije se molili da ti pruže pomoć, vukli za ruka gospodine, odnosno druže, ima evo ovdje ti kaže puše ili ovdje se, znači normalno ovdje da se šmrče, da se fiksiraju injekcijama, prije nije bilo normalno da se sintelan duva iz kesa koji je znatno bezbolniji u odnosu na heroin i ostala narkotična sredstva. Da, ali znate kako sada građani, evo na primjer, ako prijave policiji i sami znate da ti isti koji su počinili krivična djela, ponovo su sutra na slobodi i prave probleme. Možda je to najveći razlog što građani ne želi da pomognu? Imaju problema građani kad prijave to. Malo sam prije rekao. Mi nemamo uređen sustav života, ni sudstva, ni pravosuđa, ni tužiteljstva. Mi smo derogirali struku u svakom segmentu. I u liječničkoj, i u policijskoj, i sudbenoj, i tužiteljskoj. Znači, nama neće djeti ni prvi svjetski rat, ni drugi svjetski rat, pa ni ovaj rat koji je sad bio, uništiti život, što će nam uništiti strukovna, pučka i veleučilišna izobrazba. Mi nemamo više kadra za te institucije. Sad skupiš diplomu za 5000 maraka, 10, zavisi od koje razine. Da li je strukovna, da li je učilišna, ili je master, ili je doktorat. Nekako običnom građaninu nije jasno kako je, evo prije rata, mnogo manje vas je bilo, mnogo manje. Pa bilo nas je ukupno 5700 u Bosni i Hercegovini. Eto. A danas imamo duplo više, ako ne, i mnogo više od toga, i ovakva stopa kriminaliteta. U to vrijeme se traže stručni ljudi, sposobni za posao i koji su radili svoj posao. Sad se traže nesposobni i politika ih određuje. Dok se politika nije mešala u redove policijskih snaga, bilo je znači zadovoljavajuće, sigurnost je bila na zavidnoj razini. E sad ako s nama dva lidera dogovorimo da mora biti netko koji ne volja dvije pare, on će biti sigurno, bez obzira što on nije mogao zadovoljiti kriterije koje se traže natječaje. Mi sad natječajem ne tražimo sposobnost, nego nesposobnost. Ja, ili vama može biti normalno i bilo kom od nas u državi, takva je, da može zadovoljiti tjelesne sposobnosti ili testove tjelesne čovjek koji ima 300 kg i koji uopće ne radi tjelesnu aktivnost u odnosu na onoga koji je vrhunski reprezentativac, vrhunski sportista, znači nositelj europskih, balkanskih i svjetskih medalja. On nije prošao, a prošao je onaj koji nikad nije bavio sportom, zadovoljio i Sklekovo i Trbojska i na Kuperov test kompletan. Znači. Samo vam to govori o kakvom se sustavu radi. Je li prije bilo ovakvih bahatosti ko što danas imamo na ulicama, imamo trkače svaku noć, imamo sto kriminaliteta, jesu li se smjeli ovako ponašati prije? Bilo je, vrlo rijetko je to bilo i ako se takve slučaje desi, pravila se upravo zasjeda i na najtežim mjestima gdje su oni mogli zaustaviti, tu se zaustavljaju i sa njima se završavalo po kratkom postupu.
Jesu li mogli kao ovaj da pobjegne van granice? Razlika je u tom što se prije radio posao, a sad se ne radi posao. Prije, da se ovakav slučaj desio, kojim slučajem, u bivšem sustavu države uređenja, ne bi se policajac nijedan došao kući, svi bi na onoga bilo dok se ne bi lišio slobode. Mi smo znali po 48 sati, ne kontinuitetu rade, znači, ja malo otkunjam, kolega nastavi, samo tako se smo smjenjivali, ali smo završavali poslove na svim razinama. Sada nema toga uopće. Oni misle uvođeni 84 rada, da je to rješenje. Pa i kriminalna zna kad je kome je smjena, oni prate budno, bolje znaju koja sam smjena ja nego oni, nego sam što ja znam. U to vrijeme, prije se nije znalo kad je ko radio. Bili smo međusmjene i radili smo u civilu, radili smo u odorama, radili smo znači kombinirano. Sada toga više nema. I ovaj slučaj što se dešava u Međugorju sa Zlatarom. Interpol Hrvatske javio i tipovo je tri mjesta, između ostalog tipovo je u Zlatarnu, gdje je izvršeno drumsko razbojništvo. Naši 7 uprave policije ništa nije poduzeli. Koliko im je trebalo da raspišu, otjerali su za tim istim. U tome, znači, monopoli i birokratija jača 10 puta nego što je bila prije vrijeme ex-Jugoslavije kad smo bili svi u tom sustavu. Je li bilo prije na ulicama onih osuđenika ili onih pod uslovom kao danas što su se... Nije ni blizu. Ni blizu ih nije bilo. Jer nisu mogli biti. Jer su oni bili pod nadzorom. Sada mi imamo u redovima policijskih snaga koji ljudi koji uopće nisu izvršeni nikada provjera sigurnosna za njih. Jer šta hoćemo mi da pričamo dalje? Ja sam se primao u redove policijskih snaga, jer mene su bili provjera za deda Čukun, deda Krunučeda i pradjeda. Prema sada me toga više nema. Sad samo se prijaviš, prođeš. Možeš biti ubica, trostruki, dvostruki, možeš ne znam što biti. I počeli da idu na tečaj, onda se tek pojavljuje da ima neko kasno djelo. A nekomu je to na sudstvu ili tužiteljstvu omogućio, sakrio mu djelo da bi on mogao proći. Da nema djela i da nema, da ispunjava sve uvjete za primitak u policijske snage. Kako bi u tom periodu završio evo sadašnji ovaj Sanje Sefić, upućeni ste situaciju, ovo što se desilo? On bi bio u roku 24 sata lične slobode i predat su tužiteljstvo, a tužiteljstvo dalje u određenom pritvor do ovaj konačne istrage. Vi kada gledate sadašnju situaciju, hoće li ona ići na gore? Može li se ovdje išta promijeniti ili ovo izgubilo već? Ovo je izgubilo konce, izvuklo se sve iz nadzora svih. Oni koji su htjeli da rade nešto, morali su se lišiti i otići sa službe ili su morali napustiti redove policije i otići neke druge agencije. To je jedan od primjera. I Alija Šarević koji je morao otići jer nisu mu dali da rade kako treba. A između ostalog i ja sam bio jedan od tih. Više puta sam i sve sam svoje sporove rješavao putem suda. Ovdje nema pravde. Ovo je država bez zakonja, odnosno političkih subjekata moći. Šta biste vi evo kao prije svega obični čovjek, obični građanin kazali ovim porodicama koje su izgubile i koje gube djecu svaki dan? Vrlo je teško bilo što reći. Mogu im izraziti sućut, ono što su izgubili ne mogu više nikad nadoknaditi. I da se žurno i žustro prate i motre kuda se kreću, u pol dana, u pol noći. A ja vam tvrdim, garantujem da će došlo je vrijeme da poslije 18 sati trebaš imati samokres za pojasom da mogao hodati mirno ovim gradom. Hvala vam najljepša na razgovor. Nema na čemu, hvala vam na pozivu.